će u ime Kluba zastupnika Neovisni za Hrvatsku govoriti poštovani Željko Glasnović. Poštovane kolege i kolegice koje su ostale, nama su puna usta nacionalne sigurnosti. Politolozi, eksperti, stratezi, nacionalna sigurnost, savjetnici, neki Wikipedia warriors koji nisu izašli iz dnevnog boravka, koji sve informacije dobivaju od interneta, oni su danas eksperti po pitanju nacionalne sigurnosti. I to je zašto jesmo gdje jesmo, meni izgleda. Kakvi su savjetnici na strateškoj razini? Govorit ćemo o nekim tih stvarima sada, koje su kritične, a ja neću nijednu riječ o tomu ni u mainstream medijama. Šta je s istražiteljskim novinarstvom u Hrvatskoj? Da njih brine u neki od ovih tema koje ću sad spomenuti. Ja non stop govorim ovdje godinu dana duže, da su najveće prijetnje Hrvatskoj unutarnje prijetnje, a to su od kadrova čiji su dosjei u Beogradu. Imate zato empirijske dokaze da su bili člani partije ili su radili za tajne službe. Ima jedan čovjek ovdje koji je cinkario studente, znamo mu se kodno ime. A kad je to pročitao naš zastupnik Culej, mediji su po njemu oprale. To znači mi živimo u jednom totalnom stanju atmosfere poricanja. Ne prihvaćamo istinu. I kad je ona dokazana vama, ja sam mahao s ovim dokumentima da vidite da ima bilo tisuće suradnika koji ne mogu biti ni u politici, ni u strateškim tvrtkama, ali još su ovdje i to je ta urota, a ne urota bez činjenice, nego sa činjenicama. To se ignorira u mainstream prostoru. Jer medije nisu hrvatske medije. Pitanje, pitanje za šta radi naša kontraobavještajna služba? I to sam donio dokaze ovdje da je naša vojska bila infiltrirana od strane vojnog krila armije BiH i ti su ljudi još ovdje i te ćelije koji su došli ovdje 90. godina. Još rade protiv Hrvatske države. Tvornice za streljivo, za barutane, nijedna nije bila u Hrvatskoj, sve su bili u Bosni i Hercegovini ili su bili u Srbiji. Naravno, metak 75 centi, koliko košta metak. Protutenkovska raketa $3000. Šta je s tim tvornicama? Nama je važnija žičara gore tamo na Sljemenu, a mi nemamo tvornicu streljiva u Hrvatskoj državi. S čim ćemo pucati? Sa pračkama. Ko će nam osiguravati streljivo? Ako dođe da Bog ne da do sukoba, Hrvatska streljiva nema. Ni za pješačko naoružanje. Do 14,5 mm. Druge stvari. Šta je sa linearnim akceleratorom u Vitezitu? To je jedna uređaj koji snima nepravilnost u raketnom gorivu. Ona je koštala $50 milijuna. To su Amerikanci tamo montirali 2009. godine. Gdje je taj akcelerator? O tome je ovisilo 500 mjesta u Vitezu. Gdje je taj akcelerator? Gdje je on sada? Košta je $50 milijuna. Ako znaju Amerikanci da je to negdje drugdje, onda zašto se mi čudimo da nisu predali ovdje dozvolu za F-16? Bankovni računi vani, evo opet KOS. Jesu do sad mogli pronaći te bankovne račune u Liechtensteinu koji drže crveno plemstvo, koji kuka ovdje od Istre do Dubrovnika? Zašto nisu ušli u te tragove? To znači da je tu na dijelu nekakva urota. Imate milijarde samo u Liechtensteinu. Novac koji je oduzet. I danas o INA-i, INA, pa kako, kad ćemo se mi opametiti? 2003. godine prodaje se INA, za prodaju ovom istom Saboru, ovi koji su izašli sad ovdje, njihovi su predstavnici 81 glas za, prošla je prodaja INA-e, tu u ovom istom Saboru, a ovi kameleoni izlaze van. A njih provodi jedan čovjek koji je bio selezijanac, kršćanin i danas se protivi Vatikanskom ugovorima. To je to kameleonstvo. Kameleonstvo u Hrvatskoj, to je standardno ovdje. Šta je sa ovom u Siriji? Naftna polja vrijedno $23 milijarde, prodano MOL-u za $500 milijuna. Kako to? Niko kriv. Šta je s Uljanikom? Pa oni gore štrajkaju protiv sebe ovi radnici, jer oni su 40 nešto % vlasnici tih dionica. Kakva je država ovo? Ali ovi nasljednici tog crvenog plemstva, njima je dobro, jer su bankovni računi vani. I ovo sve ovdje je jedna dimna zavjesa i farsa u ovom Saboru, dok se te stvari ne riješe.
A gdje su eksperti? Eksperti, ovi, savjetnici, šta rade te glave ako ne govore o ovim stvarima, ako ne rješavamo stvari na strateškoj razini? Hvala